Poruka života upisana je u knjigu koja govori o odnosu Boga i njegova naroda, njegovim usponima i padovima. Život postojano teče i svojom čvrstinom snažno potiče čovjeka da na putovanju nauči uzdati se u providnost i svezu savršenstva, ljubav. Usmjerenost nojne lelujave korablje, u koje se i mali Mojsije u Egiptu njihao, upućuje na supostojanost tjelesnog nestajanja i poziva na snažno oživljenje u duhu. Isusova kušnja u pustinskoj atmosferi pokazuje kako se u ljudskom životu skriva trajno iskušenje da nas na izgled dobre i ugodne potrebe odvedu u ponor. Stoga je potrebno ne samo znati, već i progledati valja nam konstantno raditi na sebi vježbajući život u zajedništvu s bogom danim blaženstvima bog nije svodiv na objekt religijskog promatranja po napamet naučenim obrascima već treba postati ozdravitelj u svakom čovjeku koji želi ugledati svjetlo bit ćete kao bogovi rečeno je prvim ljudima no nije li idolatriji svojstveno da na određeni objekt ili osobu projicira moć koju želi imati nije li idolatrijska sebičnost izabranog naroda dovela do pucanja saveza s Bogom izbaviteljem. Zlatno tele nudi mrtvački sjaj vražih obećanja ludama radovanje. Zlo se mora pretvarati da voli Isusa i da mu želi dobro podsjećajući ga na ovo i ono. Želi ga udaviti u vrijeme molitve. Vrak se prilagođava situaciji, a Isus je postojan. Zlo čovjeku konstantno želi uzrokovati probleme smišljajući razne sprave za mučenje. Ova Isusova životna situacija je zapravo vrlo česta pojava u svakodnevici gdje jedne druge pokušavamo umoriti raznim obećanjima, pretvaranjima i entuzijazmom kako bismo žrtvu na koncu udavili svojom idolatrijom. Isusovo ponašanje je primjer i onima koji se izjašnjavaju kao nevjernici sjetimo se njegovih riječi učio ih je kao onaj koji ima vlast a ne kao pismoznanci njegova vlast je slika sjedinjene i postojane nelakovjerne osobe koja propitkuje i utvrđuje istinitost života kojem je prožeto cijelo njegovo biće neka sva zlodjela i kušnje umru od muke jer su im to vlastitosti a mi se okrenimo uskrsnom kristu i njegovoj riječi i isus se pravodobno znao maknuti od loših situacija i ljudi on je istinski primjer konstruktivne čvrstine. Stvoritelj čovjeku daje svoju riječ jer želi da u bistrini i mudrosti bude slobodno biće njemu na slavu. Molitva stoga predstavlja aktivno djelovanje u životnim prilikama i neprilikama. Ona nije samo recitacija, već svjesnost o djelotvornom pripadanju Bogu, čovjeku, obitelji, redovničkoj zajednici. Svjesnost o pripadanju veličini života. Ponekad razmišljamo o potrebi da molimo kako bismo živjeli, a onda otkrivamo da možemo živjeti i bez molitve. Voljeli bismo željeti Boga, no u molitvi zapravo pronalazimo mogućnost ostvarenja naših snova. To je Bog mojih snova, rekli bismo. Snivanje može lako iščašiti stvarnost života i odvesti do zanemarivanja prostora i vremena koji su nužni da bi oči postale i ostale otvorene. Bog u raju pita Adama, gdje si? Što je zapravo najvažnije životno pitanje koje uključuje veliki napor u davanju odgovora. Pokrenut potrebom za konzumiranjem lijepih plodova, čovjek na svoj vrstan način iskazuje ljubav, a s druge strane, ljubav je ta koja mu pomaže da se odmakne od konzumacijske želje. Čovjek je u mogućnosti odreći se ljubavi, jedino ljubeći, htijući drugoga zbog njegove različitosti, a ne reduktivnosti na njegovu trenutnu potrebu. Istinske sreće nema na prečac. Ona se ne nalazi u nervoznom ukopavanju na mjestu, kao što ni djeteta koje bi trebalo biti prva ozemaljska sreća roditeljima nema na prečac. Sreća se nalazi na putu kroz pustinju, u kojoj i na kraju koje čeka radost radi prihvaćene postojanosti i stabilnosti. Isus svojim povratkom iz pustinske pripreme pokazuje kako je nužna sprega želje i djelovanja, molitve i rada. On uči malene putu svome. Svjestan sam koliko sam slab, ali znam i koliko je velik Bog kojemu služim.